Poštovani gledatelji, dobro večer. Vi pratite novo izdanje sportskog magazina Sprint. Najveće iznenađenje četvrtog kola nogometne premijer lige Bosne i Hercegovine priredila ekipa Posušja, koja je na mokrom docu s 1-0 sladala aktualnog prvaka ekipu borca iz Banja Luke. Strijac jedinog gola bio je Dominik Begić. Široki Brijeg je odigrao 0-0 na gostovanju kod Slobode, a Zrinski je pružio sjajnu partiju i porazio Žezđar s 3:0. Nemanja Bilbija bio je dvojski strijac, a prvi gol u dresu plemića postigao Igor Savić. Hvala na čestitkama. Pa mislim da smo odigrali stvarno jednu jako dobru utakmicu. Dole sam već izjavio, mislim da je bilo prvo probleme blizu savršenstva. Sve smo ispoštovali naše nekakve principe, zahtjeve, sve na čemu radimo od kad smo došli ovdje. Naravno da ne ide ništa preko noći, da treba vremena, ali stvarno smo odigrali dobro, zabili dva lijepa gola, iskontrolirali u poluvremenu. Dogovorili smo se da idemo, da nema posustajanja, da zabijemo gol. Zabili smo u drugom poluvremenu na vrijeme treći gol, tako da nam ne bi nešto eventualno zalutalo od strane Željezničara i na kraju priveli utakmicu, ajmo reći mirno kraju i zasluženo pobjedili. Kako je bilo igrati pred navijačima prije utakmice? Pa emotivno, ovo je za publiku se igra nogomet, ovo je nakon godinu i pol dana stvarno falilo domaća utakmica. Kao što sam rekao već u pripremi, da smo prošli Pecaru i Koševo i sigurno da nam je to dalo vjetra u leđa i danas smo stvarno zajedno s pomoć publike gdje su nagradili svaki reći ću točan pas, stvarno su bili uz nas i ovim putem zahvaljujem se na dolasku i nadam se da ćemo ih i u budućnosti, da ćemo ovako nastaviti, da ćemo ih razveseliti. Pa dobro, Željezničar je sigurno mlada poletna momčad koja je pokazala u tri kola da ima veliku energiju, gdje su igrali s borcem, gdje su bili baš onako nabrijani, ja bih rekao, i sigurno smo s te strane morali imati istu energiju ili jaču od njih i agresiju i duel da bi uzeli te lopte druge, što smo jako dobro radili, puno se i potrošili, ali nekakve pravovremene, ajmo reći, zamjene na igračima koje smo vidjeli da su već teška koraka, imamo tu širinu da možemo zamijeniti i mirno privesti u Danicu. Tako je, ovo je jedan fantastičan ulazak u sezonu. Ne mogu ja reći, ja vjerujem ovu momčad i isto uvijek imaš nešto u glavi da šta ako krene drukčije, jer stvarno ovaj raspored, ja sam pitao ljude koji su puno duže od mene u klubu, nikad nije bio ovakav raspored Zrinskoga od kada je premijer lige i neko kaže da je dobro da je na početku, odmah neko poslije, ali mi to ne možemo birati. Ja sam rekao idemo utakmicu po utakmicu, pripremali smo se za to i želimo u svaku utakmicu nešto uzeti. Pa neću se, naravno da se neću složiti, rano je to sve, hvala njemu na komplementu, Tomo zna, znamo se mi iz Hrvatske, već smo se sučeljavali, sigurno da to godi, ali ja sam rekao, zanima me kontinuitet, ovo je Zrinski kakav ja želim, kakav sam htio i kad sam tu došao i sad smo napravili jednu radnu, mladu, potentnu momčad zajedno s iskusnim igračima koji su karakterni, koji se ovi mladi uz njih lakše puno razvijaju i sigurno da je to put, naravno, bit će svega još u ovoj sezoni, ali kažem, idem utakmicu, Bože zdravlja, pa ćemo vidjeti gdje će nas to dovesti. Pa Igor je samo nastavio ono što je donio iz Goška, vidjelo se ono što mu je trebalo, to, ajmo reći, kaljenje, dvije godine u kontinuitetu nastupa, ovdje je nastavio, njega samo treba ohrabriti, on je jedan jako dobar dečko, malo onako samozatajan, ali drži sredinu terena, s obzirom na njegove godine igra jako, jako iskusno, tako ću reći, i sigurno da mu ovaj gol poticaj imao je široko isto ovako nešto, ali to je nogomet, nekad zabiješ, nekad ne zabiješ, želiš najbolje i sigurno da je budućnost ispred njega. Dvostruki strelac, tako je, zna se šta znači Bilbija za ekipu Zrinskog, to je jasno ko dan, on će svoje isporučiti, naše je da ga dovodimo u prilike, u matne situacije, a kad ga dovedeš onda obično poentira. 270 minuta da sprimo, moramo to komentirati.
Pa to je jako dobro, to je dobro. Ja nema trenera na svijetu koji će reći da voli primiti gol. Znači, bitno je da mi ne dajemo ništa protivniku. Imamo još Magdića, imamo Boškovića. Naravno da moraju biti strpljivi i mladi. Trenutno jako Oljeć i Barić igraju jako dobro. I nema razloga mijenjati. Znači, ja volim standardiziran sastav, ali isto tako volim da i novi pušu za vrat. I oni to znaju i bit će minuta sigurno za sve u ovom prvenstvu. Samo treba raditi i vjerovati u sebe. Pa je, evo, sad ćemo odmoriti, sutra ćemo napraviti trening, da ćemo do srijede ujutro, ćemo se okupiti i u sredi popodne imamo jedan Ploče prijateljsku, nastavljamo s istim tempom, imamo dovoljno vremena tek iza Velike Gospe, znači 16.8. igramo u Banja Luci, pripremi se koji za svaku utakmicu, sutra pogledati protiv Posušja, Borac promijenio trenera, da vidimo malo kako razmišlja novi trener, pripremi se koji za svaku utakmicu do sada. Pa evo, ja bih samo rekao da, pošto nas Feđa Kulaglić napušta nakon 7 godina, njemu smo poklonili ovu pobjedu, tako smo obećali u pripremi utakmice. Neće biti lako Feđu zamijeniti, ja mu želim puno zdravlja i sreće i da nastavi s poslom kao ovdje gdje je stao, da nastavi tamo u Kuvajtu. Tražimo, razgovaramo zajedno sa gospodinom Šulentom, vidit ćemo, donijet ćemo. Meni je bitno da je cijeli paket, da bude kompletna osoba. Nije lako Kolaglića zamijeniti, što se vidi i po ovih 270 minuta, ali vjerujem da ćemo donijeti dobru odluku. Igore, čestitke na sjajnoj partiji i prvom golu u dresu Zrinskog. Hvala puno, čestitkama. Eto, hvala Bogu, došao i taj pogodak, ali najvažnije je da smo nastavili dobru igru i da smo upisali ova 3 boda. Nakon godinu i pol pred svojim navijačima, mislim da smo se predstavili na pravi način i oni su nam bili 12 igrača stvarno i samo trebamo nastaviti ovako dalje. Kako je bilo danas igrati pred skoro punim stadionom? Pa, osjećaj je predivan, znači, pred mostarskom publikom, koja znamo živi za ovo ultra stvarno, svaka čast, trebaju nas nastaviti samo podržavati, mi ćemo njima vraćati dobrim igrama na terenu. Mislim da je to recept za dalje, idemo dalje, nema dizanja, nastavljamo dalje, priprema za Borac. 36. minuta, tvoj prvi gol u dresu Zrinskog, kakav je bio osjećaj nakon postignutog gola? Pa jeste, evo, mislim da me više nagradilo posle širokog, pa i u Sarajevu je bila neka šansa, sada je napokon došao taj pogodak, hvala Bogu. To je bio, dosta nam je značio jer smo probili taj bunker Željezničara, nakon toga Nemanja je postigao još jedan pogodak te smo priveli utakmicu kraju mirno i opet bez primljenog gola, hvala. Iduće kolo, ekipa Borca Banja Luci. Tako je, prvak, znači idemo prvaku u Banja Luku, sigurno teška utakmica, ali sigurno da ćemo se dobro pripremiti, analizirati te idemo gore uzeti bodove ako mogli. Ostajemo i dalje na nogometnim terenima. U ostalim utakmicama 4. kola Premier lige gostujuće pobjede ostvarile su ekipe Tuzla Citya i Sarajeva, a Radnik i Veleža odigrali su 1-1. Naša TV ekipa sinoć je bila u Višićima gdje je odigran Čapljinski El Clasico, utakmica između Hrvatskog nogometnog kluba Višići i nogometnog kluba Neretva Čeljevo. U Višićima je proteklog vikenda odigran tradicionalni turnir na kojemu su nastupila 4 hercegovačka kluba. Turnir je osvojio domaćin HNK Višić koji je u finalu s 3-2 pobjedio ekipu Neretve iz Čeljeva. Vidjeli ste na ovim snimkama, biti mogu ste snimiti atmosferu i utakmicu i sve. Jedan festival nogometa za nas, ovako malo selo i drago nam da smo odigrali 2 utakmice i da smo na svom terenu pokazali ko je gazda. Iduće sezone za ekipu Višića, povratak u drugu ligu? Pa da, eto, nakon 6 godina ovoga tulumarenja po županijskoj ligi i svakvih utakmica, izborili smo 2 sezone za redno prvo mjesto. Evo, ove godine smo i uspjeli sa upravom i uz podršku grada najčešće financije da igramo tu drugu ligu i nadamo se uz dobre pripreme da ćemo igrati jako bitnu ulogu. Jeste li inače pratili drugu ligu federacije, kakva je kvaliteta, koliko može ova ekipa Višića? Pa naravno, kvaliteta je dosta ujednačena, ima par ekipa koji iskaču, ali mislim da mi možemo naći solidno mjesto u gornjem dijelu tablice. Vrlo teška utakmica, puna tempa, Čeljevo se pokazalo kao vrlo zahtjevan protivnik, mada smo mi to uspjeli na svoj način, kako i u nas spada da odradimo to na jedan rutinski način, pobjedimo 3-2 i odnesemo pobjedu. Višići su u polufinalu turnira s 2-1 svladali ekipu Ljubuškog, prošlogodišnjeg prvaka druge lige federacije Skupina Jug.
koje Ljubuški je jedna vrlo kvalitetna ekipa i to smo pokazali prošle godine osvajanjem te druge lige. Tako da smo mi odigrali jednu jako dobru utakmicu, ali pokazali smo da bolje snalazimo utakmicu, ali smo malo u podređenom položaju. Protiv Čeljeva, pa jako zanimljiva utakmica, tako mogu reći. Čeljeva igra jedan totalni nogomet, svukuda je bilo po cijelom terenu. Nekako primili smo se na njihovu igru, ali evo, opet na jednu individualnu kvalitetu uspjeli smo doći do pobjede. Ljubuški već dugi niz godina u ovoj ligi, kako bi rekao, hara po navodne znake. Imaju vrlo dobru ekipu, poletne mlade igrače, tako da oni će i ove godine sigurno praviti veliku razliku među ovim klubovima svim u ovoj ligi. Jedno novo iskustvo sigurno za nogometaše Višića je iduće sezone natjecanje u drugoj ligi Federacije Skupina Jug nakon dosta sezona u Županijskoj ligi. Naravno, ja sam ovdje, živim selo Do, tako da drago me za Višiće, dobio sam njihov poziv, tako da vrlo mi je drago što nastupam za ovaj klub i nadam se da će u buduće ostati u ovoj ligi, ako ne i u većem rangu. Neka tvoja poznanstva vezano za drugu ligu Federacije Skupina Jug, koliko poznaješ tu ekipu, ostale klubove? Pa igrao sam za HNK Neum, za HNK Branitelj dok je nastupao u ovoj ligi, tako da vrlo sam upoznao sa svim klubovima, sa svim igračima i mogu reći da je ovo vrlo, vrlo zahtjevna, ne baš tako laka kao što svi misle liga, tako da bit će vrlo zanimljivo. Po vašem mišljenju, koliko mogu Višići u toj ligi? Pa mislim da s ovom ekipom još uz par pojačanja možemo sigurno biti u top 5 ekipa, tako da samo rad, trening i bit će uspjeha. Iznenađenje se dogodilo i u drugoj utakmici polufinala. Neretva iz Čeljeva je pobijedila ekipu Neuma s 2-1. Ja malo bi se zahvalili i Neumu jer su nas malo i motivirali. Ja moram, mislim, nek se ljuti kogo to će, ja to moram reći. Oni su nas tamo prihvatili, odnosno prikazali kao eto neke momke koji su eto, mi se skupili, mi ćemo s njima lako. I onda su nekim svojim tim izjavama pa i nekim ponašanjima doprinjeli tome, vidjeli ste utakmicu jučer gdje smo mi stali nakon godinu dana, ali doslovce smo igrali zadnju utakmicu u 4. mjesecu lani ovdje, sjećaš kad je bila korona. I rezultat je, čak za njih dobro su i prošli što se tiče toga. Što se tiče današnje utakmice, mi smo preumorni. Nas je jučerašnja utakmica ubila, onda su ljudi sinoć malo to izašli proslaviti. I rezultat je ovo, opet jednog protivnika kao što su Višići, namučiti da nas dobiju 3-2, nemojte zaboraviti da su isti Višići bez poraza i da su svaku ekipu ovdje dali im po 3-4 gola, tako da smo mi ne zadovoljni nego prezadovoljni. Pa znate sami da je Čeljevo takva sredina gdje euforija nikad nedostaje, ovakve dvije utakmice praktički bez jednog treninga gdje smo opremu skupili prije 5 dana, igrače u 24 sata. I ovako se predstaviti protiv ekipa kao što su HNK Neum i HNK Višći koji su renomirani protivnici svojim rangovima sigurno će nadati veliki vjetar u leđa. Ta liga, ne znamo što, kakvi nas protivnici očekuju, priliku znamo sve te klubove, ali ambicije su takve da postanemo stabilan klub u početku, pa što Bog da, jednog dana možda budemo nešto poput Višića, poput Posušija, ali ne treba žuriti. Nogometni klub Neretva iz Čeljeva najljepša je sportska priča turnira u Višićima. Klub je nakon više od 10 godina obnovio svoj rad, te prikazanom igrom pokazao kako će ove sezone igrati važnu ulogu u Županijskoj ligi Hercegovačko-neretvanske županije. Prije nekih godinu dana priča se ponovo pokrenula nakon preko 10 godina neaktivnosti. Jedna zdrava priča koja ide korak po korak sa puno euforije kao što se moglo vidjeti jučer i danas, sa puno ljudi koji volonterski odvajaju svoje vrijeme. Radi se mirno, staloženo, pa vidjet ćemo, nadamo se najbolje. Evo, ovaj turnir nam je dao dobar smjer. Želio bih se zahvaliti ovom prilikom našim sportskim rivalima i velikim prijateljima iz Višića koji su nam sigurno dali vjetar u leđa pred ovo natjecanje koje počinje za nekih mjesec dana. Što se tiče samog kluba, kostur je tu, igrački kadar je uokviren na neki način. Teren naš je u takvom stanju kakvom je, krenuli smo sa minus milion, da se tako izrazim. Ali Bože moj, iz dana u dan travnjak je sve bolji i bolji. Trudimo se da to bude što pismenije, iako ćemo igrati taj najniži rang u Federaciji Bosne i Hercegovine, ali želimo slijed primjer Višića, da budemo ponosni i ugostimo što više ekipa na našem terenu. Nakon više od 10 godina vraća se nogomet u Čeljevo i jedno novo iskustvo za većinu igrača koji će nastupati u Županijskoj ligi.
Pa jeste, ima tu par iskusnih igrača koji su igrali za staro Čeljevo, da se tako izrazi, mnogo mnogih novih momaka. Evo vidjeli ste, velik broj navijača iza nas, euforija je u mjestu, svi daju vjetar u leđa. Sama udruga iz koje je klub proizašao broji oko 110 članova, što je za jedno mjesto kao što je Čeljevo, ja mislim, velika stvar. Bože moj, nadat se najbolje, idemo dalje sa slačionicama, to nam je znači najveći cilj. A joj, pa ovo je malo počelo prije nekih godinu dana, nama malo fali utakmica, fali nam malo i infrastrukture, tamo smo nešto počeli raditi na stadionu. Ne možemo ugostiti ga, to je naš problem. Sve ove ekipe oko nas su zauzeti s prvenstvom, treninzima, obavezama, pa evo, Bogu hvala, imamo ovaj prijateljski klub Višće, pa smo odigrali s njima u ovoj godini dana, evo, 2-3 utakmice, tako da, evo, ide to polako. Evo. Osnovali smo se, to je najbitnije, odnosno obnovili. Ide polako, iduće sezone natjecanje u županijskoj ligi. A joj, znate šta, mi organiziramo javno gledanje izvlačenja koje je, ja mislim, u ponedjeljak. Tako da, eto, kolika je to euforija u nas. Znači, vlada je velika euforija, kakve su ambicije, vjerojatno je cilj ipak ostvariti lijep rezultat. Pa, naravno, svaki igra da pobjedi, malo nas sada drži ta neka euforija. Gledamo ove ostale ekipe, ove što su u rangu s nama, mislim da tu nitko ne oskače. Mi imamo neko svoje srce tu u selu, vidjeli ste ovdje, većina je naših navijača bila. Tako da, bar što se tiče ovoga domaćeg terena, bio on prvi utakmica u Višćima ili kasnije u Čeljevu, neće biti problema, a sigurno da nam fali malo iskustva, jer mi smo svi većinom i sa malog nogometa. Davno smo mi igrali nogometa, ja prije 12-13 godina odigo zadnju utakmicu. A ovi ostali momci, to smo sve skupili, ovi momci što su se oprostili, ovi mlađi, pa treba tu malo vremena da se to ukomponira. Inače, koliko dugo je Čeljevo bilo bez nogometnog kluba, bez nogometnog kluba Neretve? Pa nemojte me sad držati 100%, mislim, mislim da je 9 ili 10 godina bez kluba koliko smo bili. Možda čak i više, možda čak i više, možda 10, 11, tako nešto, nisam baš 100% siguran. Nije samo to problem što smo bili bez kluba, već što smo počeli ne s nule, nego ispod nule. Od devastiranih slačionica, terena na kojoj su počele rast vrbe, znači nema stakla, nema struje, nema vode, nema ništa. A da ne govorim da je priroda to počela uzimati po svoje. E, sada ponovo sve iz početka, na dobrom smo putu. Evo vidit ćemo, imamo i neke sponzore, stoji nas malo i načelnik, podržao je, prepoznao je projekat, mladi su ljudi tu, sve na novo, nismo opterećeni nikakvim, ne znam sada, političkim stvarima ili nečim. Mladi, zreli ljudi koji odvajaju svoje vrijeme i ja mislim da ne možemo faliti. Stadion u Čeljevu još nema uvjete za odigravanje utakmica, stoga će Neretva domaće susrete igrati na stadionu Čajeri u Višićima. To se tiče samog travnjaka, travnjak treba obilježiti. I nasmijećete se, fali nam gol. Ta situacija kakva je bila, gol je otpilan. Znači, gol je prije nekih 4-5 godina, niko ne zna točno kad se to desilo, pošto tamo niko nije ni odlazio. Takva je to situacija bila. Znači, fali nam jedan gol, fali nam da obilježimo teren. Što se tiče terena, mi smo to dobro poravnali. Grajf je došao, poslije se poravnjalo, natapa se svaki dan. Ima desetak momaka koji odvajaju svoje vrijeme, to se natapa. I on je sad u dobrom stanju, međutim slačionica samo otvori, unutra je dosta toga devastirano, mi smo to nešto počistili, fale nam od utičnice, od tuša, bojlera, svega, sve mi to imamo, samo to treba malo, pomalo početi ukomponirati. Treće mjesto na turniru u Višićima osvojila je ekipa Ljubuškog koja je s 2-1 pobjedila Neum. U Tomislavgradu je održan Dinamov nogometni kamp na kojemu se okupilo 130 dječaka iz svih krajeva Bosne i Hercegovine, Hrvatske, ali i dijaspore, odnosno Austrije, Švicarske i Njemačke. Prema riječima organizatora, kamp je okupio preko 100 djece koji su stigli iz svih krajeva Bosne i Hercegovine, susjedne Hrvatske, ali i dijaspore. Program je zamišljen, znači kroz jutro imamo treninge, poslije treninga evo idemo svi, upravo smo sad trenutno tu na ručku u jednom našem restoranu, poslije toga idemo u kinodvoranu gdje imamo svaki dan edukacije i ovim putem se moram zahvaliti našoj trojici duvnjaka, Krakanu, Šoli i Tomislavu Stipiću koji su našli vremena, iako su ljudi na odmoru, ali opet treba se odvojiti vrijeme i održali su djeci jako, jako interesantna predavanja i djeca su jako zadovoljna. I evo ovim putem moram istaći jednu jako interesantnu stvar, znači napravili smo kompletno na jedan način, ajmo reći duvanjski, odnosno Tomislavgradski projekat, znači i naša dva trenera koja rade trenutno u nogometnom klubu Dinamo su gospodin Smiljanić i gospodin Bošnjak koji su porijeklom iz Tomislavgrada, tako da smo na jedan način okupili cijelu Tomislavgradsku općinu.
Mladi nogometaši imaju priliku trenirati u stručne Dinamove trenere, dokazati se i pokazati svoju kvalitetu i umijeće, ali i ostvariti kvalitetnu suradnju s trenerima omladinskih selekcija i tako dobiti priliku trenirati u Dinamu. Ovo podneblje vrvi talentom. Zbog toga smo i došli da pogledamo da li ima, da taj kamp pretvorimo u selektivni, da pogledamo da li neko dijete može pristupiti našem klubu. Mislim da u našim juniorima u Dinamu, u prvoj momčadi juniora igraju dvojica Rozić, Vinko i Ivan Crnac podrijeklom iz Tomislavgrada. I ovaj kamp smo odlučili malo poboljšati, malo približiti djeci, tako da otvorimo evropska vrata svakom dječaku koji misli da napreduje. Evo, vi ste već organizirali razne kampove ovdje po Hercegovini, ovo je samo, možemo reći, nastavak dobre suradnje, a i nedavno je potpisan ugovor sa nogometnim klubom Tomislavom. Tako je, potpisali smo dugoročnu suradnju, trudit ćemo se da ovaj kamp postane tradicionalan, znači svake godine, i da svake godine polako pomičemo granice, da pojačamo rad, da približimo što je više moguće djeci naš sport, i cilj nam je u stvari da sa ovog kampa svi izađemo živi i zdravi, da nema povreda, da se družimo, da zabavljamo, to je nekakav prvi cilj. Drugi cilj je da naš klub približimo ovom podneblju, da iskoristimo taj talent koji možemo, i to je to. Uvijek su ovi prostori ovdje, bosansko-hercegovački ili hrvatski narod je uvijek proizvodio posebne igrače, posebne čarobnjake koji su u svjetskom nogometu, u svjetskom nogometu imaju svoj status. Tako da i to je NK Dinamo, preko te stepenice oni putuju po svijetu u razne velike renomirane klubove. Tako da ovo što imamo mi, ovu kreativnost, ovu nadarenost, to ja mislim na zemaljskoj kugli gotovo nema niko. Tako da samo moramo vjerovati u svoje alate, u svoja korijenja i nastojati biti uporni, izdržati, i ovo područje će dati novog Luku ili novog Marija ili novog Ivana i tako dalje. A upravo je trener Tomislav Stipić održao predavanje na temu motivacija mladih igrača. Momentu koji nas je spojio ovdje, ali pogotovo ovo što je Tomislav grad i NK Tomislav što se ovo uspjelo organizirati na ovakav način, ja mislim da je to jedinstveno, jednostavno spojiti dijasporu, spojiti oblikom mladih duša sa velikim snovima, dati svima na vrijednostima, povezati cijeli Balkan gotovo sa Europom, kompliment svim ljudima koji su učestvovali u ovome, i kompliment dečkima, ovim mladim anđelima koji ovdje daju sve od sebe, jer a moj doprinos, to će biti najmanji 45 minuta govor o nogometu, o radu, o upornosti, o disciplini, tako da se veselim tom nastupu, a kažem, veselim se stvarno ovome cijelom projektu ovdje. Svoje zadovoljstvo nisu krila ni sama djeca, mnogima od njih je upravo Dinamo omiljeni klub, te su više puta sudjelovali upravo u kampovima najuspješnijega hrvatskoga kluba. Drža brate, jer i nadam se da će on jednom igrati Dinamo. Kako se ti zoveš? Borna Bulić. Što da tebe znači ovaj kamp? Meni znači da naučim nešto novo i da znam igrat nogomet. Što tebe znači ovaj kamp? Da tebi što ne. Da nešto novo naučimo i da se dobro zabavimo. Mi smo došli od Dinamo kamp zato što želimo nogomet učiti i da možemo uspjeti nešto u nogometu. Organizatori nisu krili zadovoljstvo uspješno odrađenim kampom, te se nadaju kako će on postati tradicija svake godine u prvom tjednu kolovoza u Tomislavgradu. Torcida Novi Travnik jučer je bila domaćin Torcida Kupa Središnje Bosne. U natjecanju je sudjelovalo 8 ekipa, a pobjednička titula ove godine je pripala domaćinu. Ljubav prema omiljenom klubu splitskom Hajduku okupila je ove godine u Novom Travniku njihove navijače iz Središnje Bosne na 11. Torcida kupu. Kod središnjeg spomen obilježja u središtu grada odali su počast poginulim braniteljima Hrvatskog vijeća obrane. Mladu ekipu iz Novog Travnika, koja je posljednji dana marljivo radila na organizaciji kupa, podržao i općinski načelnik Stjepan Dujo. Sigurno je svaka pohvala za mladu ekipu iz Novog Travnika, članove Torcide, koji su već mjesecima u organizaciji toga događaja, koji će sigurno evo i ovo ljeto na neki način ukrasiti Novom Travniku. Veliki broj mladih ljudi je pristigao iz svih krajeva Bosne i Hercegovine, imaju i gosti iz Splita, tako da je to jedno ugodno sportsko navijačko druženje u Novom Travniku i sigurno znači za sve one koji su navijači splitskog Hajduka.
Hajduk. Program koji je trajao do kasnih večernjih sati nastavljen je malonogometnim utakmicama. Natjecalo se 8 ekipa, a svi su naglasili kako je u ovom slučaju na prvom mjestu zajedničko druženje i okupljanje navijača bilih iz svih krajeva središnje Bosne. Danas imamo 8 ekipa. Imamo prijatelji Žepča, imamo iz Kiseljaka, imamo iz Uskoplja, imamo iz Viteza, Travnika, Jajce dolazi, imamo također prijatelje naše iz Splita, iz Hercegovine, koji su došli tu podržati ovu manifestaciju, dati nam jednu vid podrške, zapjevat koju sa nama. Ovo je bit druženja nas navijača, rezultat je skroz u drugom planu, ali evo, pripremili smo opet jednu prigodnu nagradu, bit će dres Hajduka s potpisom svih igrača, koji ćemo dodijeliti nekom od gledatelja i od igrača. Prošlogodišnji pobjednik Torcida Vitez ove godine slavi 18. rođendan, a u Novi Travnik su došli sa željom obraniti titulu pobjednika. Nadamo se da ćemo obraniti titulu, ali prije svega vjerujemo da će ljubav prema Hajduku ovdje nadvladati, prevladati, da ćemo se svi jako dobro zabaviti i pokazati jedno zajedničko bilo srce. Evo iza mene Karakonđule, naše COVID tim. COVID. Evo možete vidjeti ovdje, dakle imamo, vidite. Udruga Hajdukovih navijača u Uskoplju nastala je prije 3 godine i broji 180 članova. Mali je grad, puno i dinamovaca, ali se nekako tu i tamo nađemo između. Nas je trenutno došlo da predstavimo 8, s tim da imamo jednu curu. I ništa, došli smo se zabaviti, naravno druženje i to sve. Prošle godine isto bilo ekstra u Travniku. Mi ne možemo nikako jedni drugi protiv jedni drugi. Mi smo jedna velika obitelj u biti tu. Prošle godine domaćin Torcida Kupu središnje Bosne bilo je društvo prijatelja Hajduka Travnik. Ove su godine na druženje došli kod svojih susjeda. Pa došlo nas je oko 15-ak, znači još je neki doć. Prošle godine smo mi bili domaćini Torcida Kupa u Travniku. Ove godine smo ovdje u Novom Travniku. Ovaj događaj je zaista pokazao se jedan pozitivan događaj gdje se skupljaju svi navijači i ljubitelji Hajduka iz cijele središnje Bosne. Tako da gdje se družimo, odigra se jedan turnir. U drugom planu je ko će pobijeti, već je više u pitanju je druženje i ostale pozitivne stvari vezano za Hajduk i Torcidu. Pratite li utakmice Hajduka? Naravno, pratimo utakmice Hajduka, idemo i na gostovanja, evo, uskoro se planira i još jedno gostovanje, tako da ljubav prema Hajduku se tako isto pokazuje i gostovanjima na utakmicama Hajduka kao i ovim druženjima. Hajduk ima veliki broj navijača u središnjoj Bosni koji redovito prate i posjećuju njihove utakmice. Među njima su i Torcida Žepča, Fojnice i Busovače. Torcida Busovač je osnovana 2004. i prati utakmice svog kluba, što domaće, što gostovanja. Što se tiče udruga je se ugasla u Busovači 2018. godine, ali navijanje za Hajduk nije prestalo. Ovdje, znači, okupljamo se ovdje svake godine na ovim revijalnim turnirima gdje najmanje je bitan rezultat, bitno je da se dođemo, družimo se s ostalim ekipama, s ekipom iz Viteza, iz Travnika, iz Novog Travnika koji su domaćini. I želim da se zahvalim Torcidi Novi Travnik na super organiziran susretu i da poželim najbolje da pobjedi. A sve je počelo 2011. u Kiseljaku, prisjećaju se organizatori prvog Torcida Kupa središnje Bosne. Počelo od Kiseljaka prije 12 godina, prve 2 godine u Kiseljaku bilo, kasnije smo pošli po svim gradovima da svake godine u drugom gradu bude. Ove godine je došao red na Novi Travnik, nadam se, vidim da su dobro organizovali, pripremili sve, nadam se da će biti super. Ponovo iduće godine sve kreće iz početka, iz Kiseljaka, i svake godine podižemo malo veće standarde, svaki grad veće standarde podiže. Iako su svi naglasili kako im rezultat nije u prvom planu, ipak slavio je domaćin Torcida Novi Travnik. Drugo mjesto pripalo je ekipi iz Busovače, a treće u Skoplju. Vrijeme je da predstavim moje večerašnje goste. Zadovoljstvo mi je u studiju Radio Televizije Herceg Bosne pozdraviti Željka Mikulića, glavnog urednika monografije Srebrni jubilej Božićnog turnira. Pozdrav vama i vašim gledateljima. S nama je i autor monografije, profesor Marinko Jovanović. Dobrodošli. Dobro večer, pozdrav vašem gledateljstvu. 1. rujna u Kosači, promocija monografije. Što čitatelji mogu očekivati? Koliko je se radilo na ovoj monografiji? Kako je uopće nastala ideja? Pa evo, ideja je nastala jednostavno spontano nekako. Dolazim često u udrugu
i svaki put zateknem na stolu pregršt fotografija od prethodnih božićnih turnira. Tako da nam je to uvijek smetalo, uvijek smo sklanjali negdje tamo po policama. I palo mi na pamet da to ne bi sad zagubili. Znači već da ostane trajna uspomena, 25 godina. Usput naiđem na jednu bilježnicu, znači koja je bila prepuna, ispunjena tekstualni novinski tekstova, članaka. Pretežno je to pisao pokojni Ivan Čubela Čubi, znači vodio evidenciju i šteta je bilo da to nekako da se zagubi propane. Palo mi na pamet i predložio sam tada predsjedniku HVIDRA-e Miri Šunjiću zašto mi ne bi napravili tu monografiju i objekovočili je jednostavno za sva vremena sa tim fotografijama i s tim tekstovima. I onda sam se dao na posao čisto čitavu godinu dana statistički prikupljao podatke od samog početka pa evo do pretprošle godine, znači kad se navršilo 25 godina. Čisto bi se svima zahvalio, znači i onim koji su započeli taj turnir, dali su veliki obol. I evo mi I evo mi koji smo živimo taj turnir dan danas. Gospodine Jovanović, koliko je u biti bilo teško prikupiti sve materijale za monografiju? Pa iskreno, ja sam se bio malo onako sa skepsom upustio ovaj posao. Prvo, potpisao sam ugovor 13. veljače prošle godine. Pa onda sam 13. ožujka počeo raditi na monografiji. A onda je počela korona, ako se sjećate, polovicom. Tako sve nekako na 13. i na neko baksuziranje. I evo, ispalo je na koncu sasvim jedna pristojna knjiga koja je urađena u koroni, završena prije 8 mjeseci negdje. U koroni nije ni bilo još promocije. Evo, čekamo na promociju. Više puta je odgađana promocija. Da se to, evo, ako Bog da, bit će 1.9. promovirana. Knjiga je vrlo pristojna, puna je košipak, mislim, interesantni za one ljubitelje malog nogometa i sporta općenito, korisnih informacija. Nadam se da će svi koji su zainteresirani, koji vole mali nogomet i nogomet i sport općenito biti zadovoljni. Gospodin Mikulić, koji je sve sudjelovao u kreiranju ove monografije? U kreiranju već sam spomenuo predsjednika povjerenstva Miro Šunjić, uz njega ja, moja malenkost kao glavni urednik. Potom tu je sadašnji predsjednik Darko Drmać, Goran Zovko, potom Mario Cvitković, Davor Vladić. Tu su i naši prijatelji, novinari, sportski, vi, Damir Suton, potom Albert Pehar, Matej Damjanović. Tu su i potpora foto-video Pehar, gospodin Marijan Pehar, mladi Ivan Krišto. Dakako, ovim se putem zahvalio Stojanu Lasiću, Stoletu, na ustupljenim fotografijama. Stvarno imamo kvalitetne fotografije koje će se na taj dan vrtiti putem videoprojektora. Na Kostači, dakle, počnemo vidjeti lijepih fotografija na zidu. Hvala, u svakom slučaju Stoletu. Gospodine Jovanović, koliko je ova monografija važna kao trajni dokaz jednog turnira i postojanja i jedne velike sportske priče? Pa iskreno, u ovom gradu baš nema puno knjiga monografijskog tipa, kao što je ova koja se bave sportom. 25 godina jednog malo nogometnog turnira koji je nastao 95. godine negdje prije ili negdje u vrijeme kad je se potpisivao Daytonski sporazum. Ja, mislim da je velika važnost, s obzirom da su ga pokrenuli mladići koji su u ratu na razne načine bili oštećeni, ostali bez dijelova tijela ili razboljeli se kao posljedica rata na neke druge načine. Uglavnom, ljudi koji su na vrlo težak način na sebi osjetili rat. Ali oni su imali dovoljno snage i želje da se uključe u te društvene tokove, da pokrenu ovo nešto u vrijeme kad nije bilo baš neki para, nije bilo, zapravo na goloj ledini. I ta entuzijazam i ta velika želja je toliko zadivljujuća, ona se kroz ovu knjigu jako dobro, mislim, može vidjeti. Potrudili smo se zapravo da ti 25 godina kronološki posložimo, sumiramo jednu cjelinu koja najbolje pokazuje istinsku vrijednost turnira. Rekao je gospodine Jovanović, istinska vrijednost turnira, no kako je sama knjiga koncipirana, čemu je naglasak u knjizi? Evo, još zaboravio sam reći da je grafički urednik
pravnih korica i monografije, gospodin Boris Jovanović, akademski slikar. Sama koncepcija zasnovana je na više poglavlja, sad ne bih nosio baš detalje, ali recimo prvi poglavlje je tu ispred nas. Prvo poglavlje je statistički, znači 25 godina donosimo sve podatke, uz obilje lijepih fotografija, što momčadski, što pojedinačni. Drugo poglavlje je uglavnom bazirano na same igrače HVIDRA-e, na turnire, osvojene nagrade kroz turnire. Znači imamo one starije generacije koje su sudjelovali na bojišnom turniru, ne prva, poslije ratna, koje su mogli aktivno igrati do današnjih dana, mlade generacije koje su još uvijek aktivni po raznim turnirima. E, tako da donosimo taj popis kroz ovu monografiju. Treće poglavlje uglavnom piše o nama samim zaljubljenicima u sport koji smo na neki način doprinijeli da ova monografija ugleda svjetlo dana. Potom imamo tu i oni pokojni, naši prijatelji, sportski djelatnici, nogometaši. Koji su dali veliki obol, nažalost, tako, niče čak, nisu s nama. Sportski djelatnici, novinar Ivan Čubala Čubi, eto, i njega smo tu spomenuli. Tako da imamo i naše povjerenstvo je imalo jedan težak zadatak, napravi selekciju 100 najboljih igrača. Težak zadatak, ali mi smo se usudili da ne smetati popis, mada je to trebalo biti puno više, jer su sve su one baš veličine malo nogometne kroz ovo 25 godina. Gospodine Jovanović, ima dosta zanimljivih sadržaja u monografiji, no što bi vi ovako izdvojili, na što obrati pozornost? Teško pitanje. Teško pitanje. Ima zaista mnogo, mnogo interesantnih. Recimo, glavni urednik je imao toliko volje, toliko želje da je on, mora ga, ne mogu nikako nahvaliti zaista. Toliko učinio, recimo, nekih detalja, evo primjer jedan. Recimo, njemu je bilo stalo da nađe fotografiju Zlatka Dalića i 96. godine je on tu bio u gardijskoj brigadi kao igrač i vidi se momčina jedna prava. Ko što je i danas? mi smo spremili momčinu u Hrvatskoj pa da bude danas to što je i momčina izbornik. Da. Pa nije bilo teško otići kod gospodina Pokrajića koji je bio voditelj te ekipe u Studence da donese samo par fotografija, razumijete? I da Dalića zamoli se da napravi jedan kratak osvrt na taj turnir, mislim što je on činio vrlo, vrlo rado. Ima nekoliko intervjua koji su zaista izuzetni, mislim, osvježavajući, ali ja posebno preporučio intervju koji je dao Božidar Bata Puljić, mislim da je to ovako jedan kako bi rekao, legendarni primjer intervjua kako se može zabava napraviti zapravo od jedne ozbiljne knjige. On je to tako posložio po principu, znači, inverzije, da je najprije ušao u ovaj turnir kao voditelj ekipe. Pa onda kaže, kad je ponestalo HVIDRA-i, deficit bio kvalitetnih igrača, onda je on letio da to spašava. I kada se on malo umorio, kada sad sam najbolji navijač. Ali to je tako lijepo uklopljeno u tekst. Uduševit će se svak ko bude čitao. Tu je jedan detalj koji je, recimo, zanimljiv. To je mali božićni turnir za učenike osnovnih škola, gdje se najmlađi, kako bi rekao, pokušavaju da budu nasljednici ovih starih asova, da to vrelo talentiranih malo nogometaša ne prestane. Mislim, rekao sam, knjiga je kao šipak. Završava sa stotinu ovih najkvalitetnijih nogometaša koji je zabralo povjerenstvo i to završava. Više nema praznog prostora. Znači, to je to. Knjiga je izvjesna, odnosno monografija izvjesno vrijeme je već dostupna javnosti. Bilo je nekih ljudi koji su imali priliku vidjeti monografiju. Kakve su neke prve reakcije? Reakcije su stvarno super. Evo, ja bih se još jednom zahvalio i Marinku što je on to lijepo sve posložio. To ipak treba stručno za to. 25 godina ipak ne. Treba to sve posložiti lijepo u tu knjigu. Lijepo je to oblikovano. Reakcije su izvrsne, razumite. Ipak je to jedna knjiga povijesna, ajmo reći. Niko se nije bavio s tim do sada, jer tu su stvarno pisane legende od pokojnog Miroslava Micana, Kordića, Baka Slišković, Vladimir Skočajić, Taramba. Znači, nisu samo ovi igrači lokalnog karaktera, nego oni van granica. Znači, futsal se ovdje igra i puno šire i dovodi se igrači svih dijelova i van granica, znači reprezentativci koji su jednostavno
takav top klase. I nagradni fond je najbogatiji na ovim prostorima, tako da je to na neki način privlačilo. Čista mi je, ja zahvaljujem visokom pokroviteljstvu HDZ Bosne i Hercegovine, da kako koji su nam svake godine pokrovitelji ovoga godišnjeg turnira. Gospodine Jovanović, kažete nam malo nešto više o sebi. Rekli ste da je za vas ova korona bila dosta plodonosna kada je u pitanju pisanje knjiga, monografija. Tri knjige u jednoj godini. A dobro, to je ispalo tako, sticao okolnosti. Ja sam prije ove knjige radio knjigu o prometnoj školi, srednja prometna škola Mostar. I onda me on uvukao u novi problem, tako da ne bi mirovao. Na koncu sam uradio jednu knjigu, stogodišnicu Hrvatskog katoličkog pogrebnog društva Svetog Ante Padovanskog. Evo, to je ispalo tako da malo više od godinu dana tri su nove knjige. Pa ne znam, evo, rekao bi, od mene bi bilo dosta. Ja sam ipak u godinama više, ovo je osma, Svetom Ante. Ko bi je nešto starije, to bolje. Deveta knjiga, malo je zamorno. Problem je sa... Nema uvijek, on je zaista izuzetan bio, urednik, suradnik u ovom svemu i desna ili lijeva ruka, ali nema uvijek Željka. Nema puno Željka na svijetu. Nema puno Željka, tako da sam zaista zahvalan na ovom kompletnom trudu koji je uložio, jer bilo mi je mnogo lakše uraditi ovo. Rekli smo već 1. rujna u Kosaču 11 sati, promocija je monografije Srebrni jubilej božićnog turnira. Koga ste pozvali na istut, ko se dolazi? Evo, upravo ovih dana tiskane su pozivnice. Tu su pozivnice s nama, da. Mi možemo ovdje ovako. Znači, to je srijeda, 1.9. Pozvani su svi koji žele i koji mogu da dođu. Ljubitelji sporta prije svega. Ljubitelji sporta, tako je prije svega. Mi smo tiskali neki 500 komada pozivnica. Ne možemo svima uručiti jer će to biti veliko dvorani. Ali evo, kogo želi taj dan i može dođe, bit ćemo uručena i monografija. Čisto evo, da ima i za uspomenu. I poslije toga slijedi druženje domjenak, znači u 12 sati, evo još ne znamo lokaciju, ali bit će blagovremeno obavješteni. To bi bilo to. Evo, gospodine Jovanović, jednim dijelom ste možda odgovorili na moje sljedeće pitanje. Imate li u planu neke nove projekte? Ili malo odmarate sad? Teško mi rovati. Evo sad sam rekao da je dosta me, ali upravo radim jednu nešto malo užu, recimo, ne ovako godima, nešto malo užu knjigu o ovoj našoj ovdje knjižnici. Nekad sam to davno obećao, prije 5 godina kad sam radio za 70 godina knjižnice, ovo je sad za 75 godina. Ja da rekao bi više dodatak nego tad smo planirali bili obuhvatniju knjigu. Nažalost, korona, besparica, ono je malo zavilo ventile, tako da će, ali bit će to neka pristojna knjižica do kraja godine, ja se nadam. Monografiju božićnog turnira, naravno, ljubitelji sporta mogu dobiti, odnosno kupiti na promociji same monografije. Kako, hoće li ona biti dostupna i dalje? Evo, još nismo govorili vjerovatno kako će to izgledati. Vjerovatno će moći svak po jedan primjerak uzeti, a drugi vjerovatno će se platiti neka cijena 20 maraka. Još nismo to ustanovili, ali ona sigurno zavrijeđuje puno više od te cijene. Ništa, mi smo stvarno ponosni na tu monografiju. Pravimo program, znači sudjelovat će, spomenut ću recenzente, profesor Marin Čorluka, više puta sudionik i samog godišnjeg turnira. Tu je savjetnik premijera, drugi recenzent Darko Juka. Normalno program će voditi kolega, naš prijatelj Albert Pehar. Jednostavno, obratit će se kratkim pozdravima. Predgovor za knjigu napisao je gospodin Dragan Čović, tako? Tako je, predgovor. On će se isto, nadam se, obratiti. Biće prisutan na promociji. Obratit će se pozdravnim govorom čisto predsjednik Vidre Darko Drmač. Potom ću ja i kasnije, normalno, do doktora Dragana Čovića koji će, nadam se, zaključiti ovu promociju. Eto. Evo, gospodine Jovanović, možda za kraj poruka svim našim gledateljima da čitaju ne samo monografiju božićnog turnira, nego i ostale sadržaje. Pa ja vjerujem u knjigu bez obzira na ove sve moguće tehnološke napretke. Ova knjiga ostaje knjiga i trudim se da ove knjige koje pišem, koje radim, uvijek radim ovako u nekom tvrdom uvezu da bi što duže trajale. A mislim da je, bez obzira koliko to opet kažem, ovo novo vrijeme, minimiziralo malo potrebe za knjigu, a mislim da je ona nešto što je trajna vrijednost. Gospodo, hvala vam na gostovanju na
radio televiziji Herceg Bosne želimo puno uspjeha i još ovakvih lijepih knjiga koje će biti trajna uspomena ne samo na bojični turnir nego na sve ono lijepo što se događa ovdje u Hercegovini. Hvala vam. Hvala vama na pozivu i na mogućnost da napokon ovo malo javnosti predstavim. Hvala još jednom. Hvala. U prošloj emisiji Sprint imali ste priliku vidjeti kako se za maraton lađa priprema ženska ekipa Hrvatskog planinarskog društva Prenj 1933. Danas vam donosimo priču o muškoj ekipi koja ove godine želi ostvariti bolji rezultat nego u svom debitantskom nastupu. Prvi nastup na maratonu lađa od Metkovića do Ploča ekipa Hrvatskog planinarskog društva Prenj 1933 iz Mostara imala je prošle godine. Mi imamo preko 250 članova aktivni, znači zašto ne bi 20 ljudi se prijavilo pa da se okušamo, to je ipak sport. Jel? Sve je to onaj dio, ajmo reći, i našega jel, i života i načina života od planinarenja, trčenja, veslanja i sve to. Onaj. I onda smo rekli zašto nemamo pokušati. Pa dosta je možda u samom početku dosta je bilo neke smiješne situacije jer nismo imali prije svega čamac pa da vidimo onaj, da vidimo kako to izgleda, kako mi izgledamo, znamo li šta je onaj. Pa smo u vatrogasno društvo išli, dobili smo gumenjak čamac, pa smo išli u GSS, HGSS, pitali vesla i tako dosta je komično može se reći da je bilo. A 7 dana prije samog maratona otišli smo u Metković da vidimo tu lađu, da imamo. Možemo li šta onaj, može se reći onaj, evo sama tajmo reći cijelu godinu od tih planarenja, biciklizma, alpinizma, znači dosta ljudi trči, znači privatno radi. Mi smo fizički bili spremni da tu dionicu od 22,5 km odradimo, znači tu je taj neki bio mali problem, taj tehnički, znači da se malo vidimo pozicije kako kome odgovara dužina vesla i to smo, ajmo reći, u neku ruku usuglasili, napravili i evo, nismo zadnji bilo 35 ekipa, bili smo 29, što nam je dalo znači podstreh, ajmo reći, za ovu sljedeću, odnosno 2021. godinu. Većina ekipe iz Mostara, imamo čak neke momke iz Međugorja, Čitluka, Ljubuškog, koji dolaze i vamo na treninge, tako da ima nas iz raznih dijelova Hercegovine. Ovo je drugi nastup ekipe iz Mostara kada je u pitanju maraton lađa u Metkoviću. Kako je prvo iskustvo bilo? Prvo iskustvo je bilo odlično, recimo ja osobno osjećao sam se kao viking, to je stvarno nešto neopisivo, sami start i sam ulaz u cilj Ploče, nešto što bi stvarno svakom preporučio, ako nije probao u životu, ako živi na nekom gradu koji je na Neretvi ili u blizini, da proba obavezno, pa čak i rekreativno, ne mora to nešto natjecateljski bit, stvarno osjećaj za sanjati, tako da svakom preporuke. Ove godine mostarski lađari su se tijekom cijele godine pripremali za dionicu koja iznosi 22,5 km. Na Mostarskom jezeru imaju idealne uvjete za treniranje i stoga očekuju bolji rezultat nego u debitantskom nastupu. I može se reći, evo, cijelu godinu smo posvetili, 20 ljudi iz planinarskog društva je posvetilo lađarenju, ajmo reći, onaj novom tom sportu na vodi, onaj, evo, sad čekamo maraton da vidimo. Evo naš neki, idemo recimo korak po korak idemo, pioniri smo, znači tek evo, doveli smo ovaj sport u Mostar, par mjesta, evo manje ajmo reći, onaj, odnosno na prošlu godinu neki bolji rezultat u samom finišu, bila bi ok, taman priča, ajmo reći, mi bi zadovoljni. Pa tu treba baš ozbiljno trenirati, po meni čak neke u cijelu godinu, jer ako se želi neki rezultat napraviti koji je ozbiljan, stvarno bez cjelogodišnjeg treninga nema tu ni priče ni nikakvog smisla. Mi smo recimo radili neke određene suhe treninge prije nego što se došla sezona. Prošla sezona kiša, došla malo sunca i svega toga. Onda se krenulo dok se došla i nabavila lađa. Mokri treninzi koji su već specifični za sami taj pokret i tehniku tog veslanja, tako da tu smo već treba ranije. Već smo ranije krenuli nego prošle godine, što nam je recimo donijelo dosta toga dobrog i već smo mi spremni, puno bolje spremni smo nego prošle godine, tako da očekujemo i neki bolji rezultat, naš osobni neki rekord. Sad šta će vrijeme pokazati, kakva će biti trka, hoćemo li imati mi sudara na samoj utrci kao prošle godine, recimo što smo imali mi, to ne znamo, to nas sve očekuje i to je upitnik. E sad, kako će ove godine biti, mi smo spremni, pa šta Bog da. Ko inače je veliki favorit za osvajanje maratona lađa, tko ipak prednjači kada je u pitanju ta utrka? Favorit je prošlogodišnji pobjednik Zagreb, no međutim tu ima par blagih favorita, ja bih rekao, to su recimo Stablina koja je prošle godine bila druga, imamo tu Svetog Ilija Metković, pa čak i Zagreb ima drugu ekipu. Osim toga još je tu Komin koji su smatrani kao Real Madrid natjecanja maratona lađa.
Ima još tu par ekipa koji mogu čak i znati, ali nikad se ne zna, mada ja bi Zagreb stavio kao prvog favorita. U Hrvatskom planinarskom društvu Prenj velikim uspjehom smatraju formiranje ženske lađarske ekipe koja će također nastupiti na maratonu Lađa. Cure su čak, ja bih rekao, i ozbiljno spremne. Ja očekujem da one iznenade. Ima tu 9 debitantskih ekipa, tako da one se sigurno neće osramotiti. Trenirale su, ufatili su čak neke stvari brže nego mi prošle godine. Dolazio tu momak koji je već bio u prošlogodišnjoj ekipi. Stalno su muška ekipa bila s njima, stalno smo ih pratili, usmjeravali, ispravljali greške, tako da stvarno su ozbiljno to prihvatile i ja očekujem stvarno dobar njihov rezultat. 15 cura se odmah prijavilo, znači evo dobili su i Lađu i Vesla i evo za 7 dana njima i manje maraton, 2 dana prije našega, tako da njima stvarno svaka čast, evo to je stvarno jedna, da, to može se reći stvarno jedna lijepa priča, evo kad sve se sabere preko 30, evo ljudi se druži i Vesla i trenira, evo, pokazuje evo, i novi sport svima i vidimo da imamo podrške o vas, prije svega medija, evo, ljudi koji tu i žive i koji prate nas skoro svaki dan na trenizima, onaj, lijepo je vidjeti ovako nešto. Maraton Lađa je najznačajniji događaj u dolini Neretve koja se već tradicionalno održava svake godine u mjesecu kolovozu. Domaćini svojim savjetima i iskustvom pomažu mostarskim lađarima kako bi osvojili osnovne tehnike ovog sporta. Znači stvarno dole par ekipa koje radi kroz cijelu godinu, koji je među prvi 10, znači voljni su pomoći ostalim ekipama, posebno onim koji se tek pojave kao što smo mi. Tako da možemo reći da smo evo par trenera iz Metkovića, znači dobili na raspolaganje, jer tu smo radili malo tehniku, pokazivali su nam malo raspored sami u Lađi, tako da dobili smo također pomoć od ekipe Čeljeva od koje smo uzeli, znači kuple, moreći se ovaj, opremu, Vesla i Lađu, dali su nam znači mogućnost znači, da radimo zajedno i s njima, znači da dođu na trening ovdje s nama, da pokažu nam neke nove stvari, tako da može se reći nova prijateljstva i dobre stvari, da. Koliko biti u Lađi inače bude samih sudionika, kakav je plan utrke, ili krećete na početku jako pa onda malo smanjujete tempo ili drugačiji tempo? Da, to su sve, ajmo reći, te detalji koje sama ekipa usuglasi i sama mogućnost ekipe da se vidi. Znači, sigurno smo jači za par ljudi od prošle godine, tako da će biti jači tempo i bolja tehnika veslanja. Inače, 10 veslača je u samoj Lađi, paričar koji upravlja znači, Lađom i zamjena, znači, čovjek, znači 22,5 km je sama dionica Metković Ploče. Na 9. kilometru u Opuzenu vrši se, znači postoji mogućnost zamjene 6 članova, znači posade, mi ćemo to, nas ima dovoljno, znači izvršit ćemo tako da smo svježi na narednih, ja vam reći, 14 km do samih Ploča, da osvježimo ekipu i da napravimo što bolji rezultat. Tradicionalni 24. maraton Lađa od Metkovića do Ploča bit će održan u subotu 14. kolovoza. Neretvom će zaveslati 36 lađarskih posada, što je jedna posada više nego lani. U Mostaru je završeno još jedno izdanje Lige mjesnih zajednica. Nakon sjajnog finala titula je pripala ekipi Rodoreča 1, koja će predstavljati Mostar u Ligi Hercegovine, koja se ove godine igra u Čapljini. Ekipa Rodoč 1 pobjednik je malonogometne lige mjesnih zajednica grada Mostara. U finalu odigranom u petak večer Rodočani su nakon izvođenja šesteraca svladali Bijeli Brijeg ukupnim rezultatom 10-9. Poslije 40 minuta igre bilo je 3-3. Bijeli Brijeg je nakon prvog poluvremena imao vodstvo 3-0. Već u drugoj minuti Luka Pehar je pogodio i šesterca. U 8. minuti bilo je 2-0, ovaj put strijelac je Anel Zečo. U završnici prvoga dijela Luka Pehar postiže svoj drugi gol za prednost Bijeloga Brijega 3-0. Rodoč se u nastavku uspjeva vratiti u utakmicu. Josip Božić u 33. minuti smanjuje zaostatak na 3-1. Dvije minute kasnije Luka Cvitanović je strijelac za 3-2. Poravnanje Rodoču svojim drugim golom donosi Josip Božić. Jedna i druga momčad imale su priliku doći do pobjede, ali promjene rezultata nije bilo. Pristupilo se izvođenju šesteraca koje je donijelo novu dramu. Nakon 7 serija rezultat je bio 9-9. U 8. seriji Luka Suton pogađa za Rodoč 1, a zatim brani udarac Luke Pehara i donosi Rodoču i četvrtu titulu pobjednika Lige mjesne zajednice grada Mostara.
Nakon završetka finalne utakmice dodijeljena su priznanja najboljim momčadima i pojedincima Lige mjesnih zajednica Mostara. Najbolji vratar je Marko Čolak iz ekipe Balinovac, najbolji strijelac Ivan Sušac koji je za Bijeli Brijeg postigao 13 golova, dok je najbolji igrač Luka Suton iz pobjedničke momčadi. Ekipa Avenije osvojila je naslov najbolje ekipe kod juniora, porazivši u finalu Centar 2 rezultatom 2-1. Treće mjesto u konkurenciji seniora osvojio je Balinovac, a kod juniora ekipa Rodoč Jesenica. To je jedan događaj hvale vrijedan. Evo, super, koliko znam, nismo imali nekakvih ozbiljnijih povreda. Večerašnja utakmica, perfektna, vidjeli ste, uzbudljiva, baš nakon dostojna finala. Čestitam pobjednicima. Meni osobno žao da je moj Balinovac cijeli jučer ispao, ali isto stvarno su napravili odličan rezultat. Tako da nastavljamo u ovom tonu dalje, nadam se sljedeće godine ponovo istom. Sve super. Je li grad Mostar planira neke radove kada je u pitanju infrastruktura kako bi možda omogućio bolje uvjete za rad mladih sportaša? Je, upravo ova tribina koju vidite je dobrim dijelom nezavršena priča. S gradskim vijećnicima smo taj projekat razgovarali, imamo izvjesne planove i mislim da će do godine ovo izgledati još bolje nego izgleda ove godine. Ja stvarno ne znam šta bih rekao. Utakmica, mislim da je zadovoljila komplet gledateljstva. Na kraju zasluženo, Rodoč, penali, Lutrija, moglo je preći na nešto, ali potpuno, potpuno zasluženo. Inače, samo ocjena ove lige? Pa, organizacija sve u redu, sve kompletno na nivou. Okay. Evo, vidjeli ste, stvarno uzbudljivo, slabo smo počeli, malo smo... Ali na poluvremenu smo se malo prekomponirali i odlučili da igramo igrač golman i evo vidjeli se da nas to na kraju isplatilo. A penali Lutrija, ko Lutrija? A ekipa koja ima Luku Sutera ne treba da se brine za rezultat. Ocjena ovogodišnje lige? Mišljenja sam da je kvaliteta svake godine sve slabija i slabija. Velik broj igrača nam je otišao vani. Ovo što je ostalo... Ali evo, borit ćemo se i dalje, ovo je 14. godina, borit ćemo se da 15. bude još bolja. Rastu neki mlađi, treba i malo učiti da podignemo kvalitetu i to je to. Ekipa Rodoča 1 ide na završnicu Lige Hercegovine u Čapini. Ovo nam je četvrta završnica, jednu smo već osvojili u Tomislavu. Pa ako ostanemo u ovome sastavu, mislim da nećemo ići dole kao outsider i da ćemo imati svoju šansu. Ako budemo imali, mi ćemo u svakom slučaju gleda iskoristiti. Bilo je 3-3, a ekipa Bijelog Brijega imala je prednost od 3-0 nakon prvog poluvremena. Za ekipu Rodoča 1 ovo je četvrta titula pobjednika Lige mjesnih zajednica grada Mostara. Pobjednika Lige mjesnih zajednica grada Širokog Brijega doznaćemo nakon finala koje se igra na Pecari 17. kolovoza. U finalu se sastaju ekipe Lijeva obala i Knjaštvo. Ivan Barać, broj 12, Danilo Šušak i trener Stanko Bubalo. U finalu Lige mjesnih zajednica grada Širokog Brijega igraće Knešpolje i Lijeva obala. Knešpolje je u prvom polufinalu s 4-3 pobjedilo ekipu Rasne. Zanimljivo je bilo i u drugoj utakmici polufinala u kojoj je Lijeva obala s 3-2 porazila Turčinoviće. Mateo Kovačić doveo Turčinoviće u vodstvo u 7. minuti, a izjednačio je Marko Mikulić u posljednjoj minuti prvog poluvremena. Turčinovići su ponovno poveli preko Ivana Baraća u 34. minuti. Pobjedu i plasmanu finala Lijevoj obali donosi Marin Sesar golovima u 36. i 37. minuti. Zanimljivo je kako će u finalu nastupiti Brazilac i Argentinac. Juan Manuel Varea igra za ekipu Knešpolja, dok Santos Lago Wagner igra za Lijevu obalu. Prije svega ja bih zahvalio i organizatori i grad. Mi smo evo, od početak imali smo dobar ritam, dobra ekipa i kvalitetu u našu ekipu. Imali smo dobar kadar igrači i evo, to je to presudilo da smo izborili finale. Ja znam da je svaka godina bude spektakl. I ova godina sam prisutan tamo.
I isto očekuju da bude puno ljudi na Pecara i da bude sve fair i korektno kao uvijek. Put do finala je bio jako težak. Imali smo tri jako dobre ekipe u nokaut fazi. Prvo Dobrić, Izbično i sada Rasno. Svaka utakmica je bila neizvjesna, detalji su odlučili. Na kraju, evo, mi smo možda imali malo više znanja i sportske sreće i na kraju, evo, naše četvrto finale u 6 godina, treba to naglasiti. Mislim da smo pokazali da smo jedna od najboljih malonogometnih ekipa u Hercegovini. Utakmice polufinala Lige mjesnih zajednica Širokog Brijega odigrane su u sjajnoj atmosferi pred velikim brojem gledatelja. 20. po redu malonogometna Liga mjesnih zajednica grada Širokog Brijega. Kao što i sami vidite ovdje na terenima prve osnovne škole u Klancu, okupilo se mnoštvo ljudi, posjeta je jako velika ove godine, puno veća nego i dosadašnjih godina. Ne znamo kako to objasniti, da li u ovom toplom vremenu, da li što su se ljudi poželili malo korone, dobrim utakmica, tako u svakom slučaju čitav turnir je prošao u najboljem redu, tako i ova večeras polufinalna veče. Finale Lige mjesnih zajednica u Širokom Brijegu igra se u utorak 17. kolovoza na stadionu Pecara. Tijekom vikenda livanski tekvando klub Magone je bio domaćin okupljanja kadetske i U21 reprezentacije Bosne i Hercegovine povodom odlaska na evropsko prvenstvo u Estoniji. Okupljanju su prisustvovala 24 reprezentativca. Livno je proteklog vikenda ugostilo kadetske i mlađe seniorske reprezentativce Bosne i Hercegovine u tekvandou. Vrhunac je priprema za evropska prvenstva i za mlade borce odmora nema. Odličnu sezonu za BH tekvando pokušat će potvrditi od 24. do 27. kolovoza na evropskom prvenstvu u Estoniji. Ovdje je ekipa seniora koja putuje. Oni su prilično, ajde rećemo, dobri natjecatelji koji su možda pokazali najviše u državi Bosni i Hercegovini među seniorskim ekipama. Ima tu još seniora koji nisu se kvalificirali, a ima neki seniora koji jednostavno zbog povreda nisu mogli doći niti mogu ići na evropsko prvenstvo. A ovdje s nama danas je i olimpijac Nežat Husić i njegov otac, trener, koji su izuzetno dosta odradili za ovu godinu i inače za tekvando sport u Bosni i Hercegovini. Ovdje danas imamo sa Petrom Bobanom, trenerom seniorske reprezentacije, taj dio priprema, vidjet ćemo kako će se odvijati. U današnji dan vjerojatno će im biti dosta radni, pa evo, nadamo se da će i ovaj dio u Livnu, što rade pripreme, u nekom, ajde rećemo, usavršavanju i brušenju završnih tehnika pridonijeti da na evropskom prvenstvu budemo svi zajedno veseli i da ostvarimo dobar rezultat. Dobri rezultati u ovom sportu zadnjih sezona podigli su očekivanja javnosti. Osjetilo se to i na pripremama u Livnu. Svima su malo apetiti porasli i svi, evo, ajmo reći, vidjeli smo da možemo. Evo, možemo reći da je tekvando sad u vrhu sporta u Bosni i Hercegovini, stvaruje u povijesti najbolji rezultat na olimpijskim igrama i normalno je da će javnost očekivati i natjecatelji i mi treneri svi sami od sebe očekujemo više, jer evo, vidjeli smo da se može, nažalost, moglo je se to i ranije, ali evo, osjeti se ta atmosfera da je porasla, evo, osmi je mjesec, radi se punom parom, do sad je se većinom u ovo vrijeme, svi tekvandoaši su, da kažem, hladili noge negdje u moru i nisu razmišljali o natjecanjima, sad se radi punom parom. Najbolji olimpijski rezultat u povijesti Bosne i Hercegovine došao je ovog ljeta iz tekvandoa. Peto mjesto osvojio je 19-godišnji Nedžad Husić. Bio je jako blizu medalje, a ono što mu je izmaknulo u Tokiju pokušat će osvojiti na nadolazećem euru. Čak evo i dan danas razmišljamo to kako je moglo, je li moglo biti bolje, gdje sam možda pogriješio, šta sam možda trebao bolje uraditi, ali šta ćete, tako je, kako je onaj, nastavljamo da trenirati, trudim se da kroz trening nekako zaboravljam na te stvari, na tu situaciju tamo što se desilo u Tokiju. Imam prednost tu zato što sam se borio sad sa najboljim borcima i oni znaju ipak da sam ja bio tamo na olimpijadi, jer prati, većina sportista prati, tako da mogu iskoristiti taj rating svoj da onaj u borbi protiv protivnika, da iskoristim njegov bojanje, tremu i tako dalje. Osim Nedžada, u Livnu su se pripremali reprezentativci kojima je ovo prvo veliko seniorsko natjecanje. Među njima i Livanjka Petra Ždero, koja je bila dominantna u mlađim kategorijama, a već je u prvim seniorskim nastupima naznačila velike stvari. Pa je malo drugačije. Protivnici su zreli i malo jeste teže i napornije, ali dobro, snaćemo se nekako. Nisam ja se nikako očekivanja zadala, jer kad očekujem uvijek najgore ispadne, tako da dam se od sebe pa što bude.
Osim seniora u Livnu su svoje pripreme za Evropsko prvenstvo odradili kadetski reprezentativci. Oni su svoje mjesto izborili nizom turnira bodovnih koji su oni radili tijekom godine i na kraju su treneri reprezentacije zbrojili te bodove, odabrali najbolje da bi ta ekipa koja se nalazi iza mene bila ekipa koja ide na Europsko prvenstvo. Iza ljeto je, djeca bi voljela se malo i odmoriti, međutim, evo vidite, oni tu treniraju, pokušat će izboriti svoje mjesto i nadamo se nastaviti dobar niz tekvando saveza Bosne i Hercegovine i rezultata koji smo imali do sada. Ljeto i plažu su ovi mladi borci zamijenili tatamijem. Sada žrtvuju sve i treniraju maksimalno. Jer kako su nam rekli, na treninzima se medalja zasluži, a onda se na veliko natjecanje samo ode po nju. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jednog izdanja sportskog magazina Sprint. Budite dalje uz program Radio Televizije Herceg Bosne. Lijep pozdrav.